Draga braćo i sestre, dragi gosti i prijatelji, dobrodošli u dom gospodnji. Nadam se da nam se nije izgubio ovaj vodopad trajno, ali Bogu hvala za uvijek onaj uvod molitveni kada se smirimo pred gospodinom i njemu zahvaljujemo. Čak i za milost da smo ovdje zajedno. Ja vas posebno želim izraziti dobrodošlicu našim gostima koji su sa nama iz Beograda, Pirovca, Njemačke, sa raznih strana. Bogu zahvaljujemo kada smo zajedno. Neću sada nabrajati ni sve gradove, ni mjesta. Ja u stvari danas nisam bio siguran da li ću i biti sa vama. Oko pola tri sam došao sa čuvar brata svoga. Jedna impresivna konferencija koja nastavlja blagoslivljati mnoge muškarce, zgotovo 450 nas je bilo, sa temom vjernost u preljubotvornom naraštaju. Jedan od glavnih naših redaka, čak smo i taj stih imali na svojim majicama, jeste ono poznato pitanje iz Izreka. Tko će naći vjerna čovjeka? Cijeli redak ide ovako, mnogi se naziva dobrim čovjekom, ali tko će naći vjerna čovjeka? I Bogu hvala za sve vjerne. Vjerne koji Bogu ostaju privrženi i unatoč mnogim teškoćama životnim, i mnogim razočarenjima, i mnogim obeshrabrenjima, i mnogim bolima, i kojekakvim preprekama, ali ipak mi ostajemo vjerni. A Isus kaže tamo u Otkrivenju, ostani vjeran do kraja i daću ti vijenac života. I zato razmišljajmo o tome koliko smo vjerni i koliko je Bog još više nama vjeran, jer njegova vjernost se nikad ne mijenja. Naša oscilira i ima svoje mjene, ali Božja vjernost, i pjevamo onoj poznatoj himni, ona je nepromjenjiva. I kad mi nismo vjerni, on ostaje vjeran. Pa Bogu zahvaljujemo za novu priliku da možemo danas biti zajedno. Neki možda to tako i ne smatraju, to je lijepo izgleda kad se kaže, jel da, nova prilika, a neko je možda došao u crkvu, joj, opet bogoslužje, opet moramo se spremati, ići, umjesto da, ne znam, spavamo. Ali i to je možda pitanje vjernosti koje trebamo nadalje njegovati i ne razmišljati tako, jer ovo je privilegija koju nekad uzimamo zdravo za gotovo. Sada kad smo u Sloveniji jučer i prekjučer imali bogoslužja, prisjetili smo se mnogih progonjenih braća i sestara koji sa strepnjom moraju razmišljati da li će im to biti uopće i zadnje bogoslužje na koje dolaze. A mi imamo mir, imamo blagoslov, imamo sve prednosti kojih često nismo ni svjesni. Da, Bogu zahvaljujemo. Ja sam posebice sretan što danas imamo Belomanastirsku crkvu i Belomanastirskog pastora. Nije to nešto novo, pastor Boško je često sa nama na bogoslužju. Sada je tu i njegova supruga i sve naše ex-balog sestre, baš ih je lijepo vidjeti. Ja bih zamolio možda da ustanete, drage naše sestre, jedna vjerna obitelj, nije ih uvijek lako vidjeti na okupu, neke su imale i mnoge zdravstvene teškoće, ali evo, Gospod je vjeran, dovde ih je doveo i Bogu zahvaljujemo za vas. I ne samo to, naša sestra Jelka Zec danas ima i rođendan, pa joj želimo jedan poseban Božji blagoslov i napredak u Gospodinu. Bogu hvala, možete zauzeti vaša mjesta. Belomanastirska zajednica je zajednica oko koje i naša zajednica se kroz godine trudi pri pomoći. I jutros na molitvi smo molili za Beli Manastir i dobro je da i u ovom krugu danas molimo za cijelu Baranju, za jedno probuđenje Duhom Svetim u tome kraju.
Bogu hvala za to. Kad smo već kod rođendana, da ne zaboravim spomenuti Dejana Balaža i Zdenka Bučeka. Zdenko i ja sa još jednom ekipom smo jutro si došli, doputovali, mislim da ni nije tu, jer još trebao razvoziti neku braću. Ali evo, blagoslov i neka bude napredak očit u vašim životima. Drago mi je vidjeti brata Stjepana koji je imao ozbiljnu nezgodu sa rebrima, malo je popucalo, ali Gospod će dati dobar oporavak. Dobrodošli među nas. Hajdemo ustati i Bogu kratko zahvaliti jednom zahvalnicom, a onda ćemo, evo, glazbenici su spremni Bogu zahvaljivati i doći u dvore njegve sa slavljenjem i sa zahvalnošću. Možda ste primijetili sebalove ovdje, oni nisu imali priliku jedno sad vrijeme dolaziti, ali lijepo je i njih vidjeti u našoj sredini, oni služe Gospodu tamo u dalju i mole i za nas i imaju zanimljive priče, ali bit će prilike možda tijekom ljeta da nešto od toga i čujemo. Gospodine, zahvaljujemo ti. Zahvaljujemo ti za ovu prigodu kada si ti sa nama i mi s tobom i kad smo jedni s drugima i kada se možemo osjetiti da je tvoja vjernost tako divna i krasna i da možemo poboljšati svoju vjernost kada dođemo tebi s molitvom, sa zahvalnošću. Blagoslivljamo tvoje sveto ime i pridružujemo se milijunima onih koje zovemo braćom i sestrama jer su otkupljenici tvoji. I ne samo to, molimo te, Gospode, da dotakneš naša srca danas, da ne odemo ovakvi kakvi smo došli. Možda zabrinuti, možda razočarani, možda bez dovoljno vjere da se susretnemo sa izazovima koje ti imaš za nas i da ostvarimo tvoju volju. Mi se želimo osloniti na tebe i pitati te, Gospode, podari nam više vjere i još više vjernosti. I u ime tvoje, kad smo sabrani, želimo tebe proslaviti i dati čast tebi kojemu ona jedino i pripada. Slava ti Bože, u Isusovo ime. Amen. K sebi vodi me, ne ispuštaj me, sve pred tebe polažem, jer znam da moj si prijatelj. Tebe želim ja, nikog drugoga. Ništa drugo ne može. Druže, ti mi okrilje. Bur, pokaži svoj, sebi vrati me.
sebi vodi me. Ne ispuštaj me, sve pred tebe polažem. Sebi, svojom ljubavlju, svojom dobrotom i da možemo biti u Tvoje prisutnosti očišćeni u krvi Tvoga Sina Isusa Krista i želimo se svaki dan približavati Tebi, ne samo nedeljom, već u svakom našem danu, da možemo, Bože, biti do Tvojih nogu, slušati Tvoja glasa kroz Tvoju riječ i živjeti po Tvoje riječi. Pomozi nam u tome kada dođu kušnje, kada dođu napasti, da se možemo držati u vjeri, da možemo Tebi ostati vjerni do kraja i da možemo spremni čekati Tebe, Isuse Kriste, Tvoj dolazak i da možemo jednog dana čuti one riječi, uđi u radost svoga gospodara, dobri i vjerni slugo. To je naša molitva i naša želja, da budemo s Tobom kroz cijelu vječnost. Sa pjesmom slobodom.
Kroz tebe, za tebe sve je stvoreno. Po tebi, kroz tebe, za tebe sve je stvoreno. Dubino bogatstva, mudrosti i znanja Gospodne. Slava.
slava, tebi sva slava, za uvijek, amen.
dostojno. Ti si sve. Posljednju pjesmu ćemo zabrati dobrovoljni prilog. Ogreha sloboda, ugleda slave dan, vječno proslavlja mi izbavitelja.
Bogu hvala. Izvolite, zauzmite vaša mjesta. Par informacija prije nego što pastor Boško dođe i donese nam i poruku iz Božje riječi. Ne samo to, nadam se da će i iz svog repertoara otpivati koju pjesmu također. Marina, možeš ti doći pa reći i najaviti što će se uskoro dogoditi? Dobro jutro i gospod sa svima vama. Evo, zamolili su me da kažem vezano za humanitarnu akciju koja će se održati u subotu od 9 do 14 sati u Zadarskoj 19 za potrebitu djecu u udrugama Zvono i Oaza. Evo, ja ću vam pročitati dopis koji smo dobili. Poštovani, kako smo već najavili u predstavljanju projekta Biblija 365, kroz ovu godinu svjetskog obilježavanja 500 godina od početka reformacije, donosimo vam u suradnji s našim partnerima različite društvene i humanitarne aktivnostima kojima se promoviraju prepoznate biblijske vrijednosti i načela. U sklopu jubileja osmišljena je prva hrvatska interaktivna mobilna aplikacija Biblija 365 za dnevno čitanje Biblije uz pomoć koje se cijela Biblija pročita kroz godinu dana. U sklopu projekta organizirane su i humanitarne akcije koje će se održati u lipnju i srpnju u Zagrebu, Rijeci, Osijeku, Šibeniku, Karlovcu i Čakovcu. Humanitarnom akcijom prikupljat će se donacije za udrugu Oaza iz Rovinja, koja omogućuje djeci bez odgovarajuće roditeljske skrbi odrastanje u kvalitetnom obiteljskom okruženju, te pruža potrebnu pomoć i podršku djeci u potrebi, te udruga Zvono iz Belišća, koja unaprjeđuje život djece i mladih s poteškoćama u razvoju i pomaže roditeljima djece i mladih s poteškoćama u razvoju u uključivanju u sustav socijalne skrbi i odgojno-obrazovni proces. Prikupljaju se konkretne stvari koje su djeci od novorođenčati do 18 godina potrebne za odrastanje i razvoj, kao na primjer odjeća, obuća, pribor za školu, sport, bicikli, role, lopte i elektronika, računalo, laptopi, tableti, mobiteli, uz napomenu da se činom doniranja ne rješavamo viška iz svojih ormara, podruma i tavana, već darujemo od srca stvari koje su toj djeci potrebne. U Osijeku će se akcija provoditi u subotu od 9 do 14 sati u prostorijama Evanđeoske pentekosne crkve Radosne vijesti Zadarska 19. Pozivamo naše sugrađane da se odazovu humanitarnoj akciji i od srca doniraju za dječicu koja su u potrebi. Molim vas da sukladno svojim mogućnostima omogućite našim sugrađanima uvid u ove aktivnosti, te tako doprinesete prikupljanje pomoći za potrebite obitelji i djecu. Mi smo imali sada u petak isto humanitarnu akciju. Zahvaljujem se svima kojima su se odazvali i potičem vas stvarno sve koji ste u mogućnosti da pomognemo djeci kojima su u potrebi. Na Facebook stranici Biblija 365 ima cjelokupan popis koji su naveli, jel da, što je potrebno djeci, baš određene, jel da, veličine papuča, patika i tako. Evo, samo bi nešto navela: školski pribori za šestero djece u osnovnoj školi, znači šesta ravnalo, trokuti, tehnička olovka i tome slično, znate i sami ovaj što se odnosi. Imamo recimo stolne lampe, pelene od 9 do 18 godina, plahte s gumicom i ručnicima, posteljina, hrana. Ako netko nema ovaj Facebook i to, može se meni obratiti vezano za popis. I stvarno vas stvarno sve potičem i ohrabrujem da doniramo za djecu, da im pomognemo na takav način i da se odazovete u što većem broju, jer evo, blagoslovljenije je davati nego primati. Kažu danas da je dan očeva. Pa hajde da svi očevi ustanu na kratko, koji su ovdje prisutni. Mi smo uvijek skloni, jel da, mamama i sjećamo se mama u petom je mjesecu. To ostanite stajati, molit ćemo za sve vas. I očevi su isto tako jako važni, od Boga dani, da odrade svoju ulogu. I zato je dobro da molimo da Gospod pomogne svim očevima da budu očevi po Božjem srcu. Sestru Vlastu Stavljuću zamoliti da povede molitvu za sve očeve ovdje prisutne i šire.
Amen. Amen. Izvolite, zauzmite vaša mjesta, a sada ćemo čuti pastora Boška Hineka. Usput pozdravi iz Donjeg Miholjca i za njih ćemo moliti. Imamo mi puno posla u Osijeku za naše drage okolne zajednice, da ih podržimo, podupremo. A dok pomažemo i zagovaramo druge, znate, da dolazi veliki blagoslov na nas. Kad god nesebično mislimo na druge, onda smo i sami sretni i blagoslovljeni. Želim vam Boži blagoslov, drage sestre i draga braća. Zahvalni smo Bogu i zahvalan sam Bogu da danas možemo biti ovako zajedno. I prvo što je pastor rekao, da otpjevam jednu, dvije pjesme. Istina da smo mi danas čuli glazbenike, vrsne glazbenike, gdje doživljavamo blagoslov, ali nekada pjevamo i ove malo starije, iz starijeg repertoara. Ja sam pitao naše mlade da li bi možda mogli pratiti, međutim oni kažu to je malo već starije. A ja sam pomislio tek kad bi pjevali onu pjesmu što smo nekada mi u mladosti pjevali, 10 djevojaka i Bartimej, o Stjepanu, to su strofe od 10 i 13 strofa, dakle duge su. Ali ima jedna pjesma koju želim s vama podijeliti, koja govori o Isusu, da je zahvaljujući nebeskom Ocu i ljubavi koju je pokazao prema ovom svijetu, Isus Krist želio doći na ovaj svijet. Umrijeti za nas, za mene. I onda pjesnik se pita i govori, ako Bog nije živ, što možemo potvrditi i reći? Jedan nas isti.
vjenčanja moga spasa. Svaki slavu je glum, ako Bog nije živ, taj svemir je sam, svaka ljubav je laž, ako Bog nije živ. Živ. To je naše svjedočanstvo i svjedočanstvo svih nas koji smo jutro zahvaljivali i doživljavali blagoslov. I zato imamo razloga u svojoj molitvi kazati da je Isus Krist za mene, za nas najveći, najljepši. I kada bi pitao sve nas, što bi mogli reći za Krista, mogli bi čuti blagoslovljene izjave, kao u molitvi, kao u zahvalnosti. Ovaj pjesnik kaže: Isuse, ti si moja radost, ti si moja utjeha, ti si moja čežnja. Ti moja si čežnja, radost i utjeha. Si ljubav i nada mog života. Ti moja si čežnja, radost i utjeha. Ti moja si ljubav i nada života. I u dobru i u zlu tvoja ljubav prati me. I u dobru i u zlu ti si sa mnom, Isuse. Tebi podižem ruke, srce dajem na dlanu i kažem sto puta hvala za svaku tvoju radu. Tebi podižem ruke i srce dajem na dlanu, sto puta hvala za svaku tvoju radu. I u dobru i u zlu tvoja ljubav prati me. I u dobru i u zlu ti si sa mnom, Isuse. Sa mnom, Isuse. Kaže ovaj pjesnik: i u dobru i u zlu ti si sa mnom. To je naše svjedočanstvo. Ja mislim da možemo to posvjedočiti, da je mnogo puta Božja dobrota bila s nama. Mogli smo osjetiti Božju prisutnost. I evo, veselim se da danas mogu biti i gosta, mogu imati udio u službi, nešto što imam na srcu kazati, i blagoslov je biti ovako zajedno ispred
većeg zbora. Ja sam naučio u manjim zajednicama služiti i onda je manja trema. Ali s druge strane mislim, nemam razloga da imam tremu, pa vi, mi se poznajemo i znate što je jako interesantno, kad dođem u ove manje zajednice, onda svi kažu naš je brat Boška, naš je brat Boška. Onda bi ja mogao za sebe reći, pa ja pripadam i ovoj zajednici, ja sam od mladosti ovdje i svi mi pripadamo jednoj nebeskoj obitelji, nebeskoj familiji, gdje imamo jednog zajedničkog oca. I tako se veselim da možemo izručiti pozdrav kada propovjednici, kada pastori, naši služitelji, naši mladi pjevaju, glazbenici slave Gospoda, onda uvijek naši prijatelji, braća, sestre koji su vani, van Hrvatske, oni nas prate preko interneta i to je blagoslov vidjeti one koje poznamo i uvijek kada ja to promatram, onda vidim kako poneke sestre mahnu, pošalju pozdrav ili pusicu, to je znak da nekoga imamo tamo, iza one strane. I to je blagoslov, znate, ja se tome veselim da mogu isto tako i pozdraviti, jer kao što mi gledamo naše slavenske crkve u Australiji od brata Nadoljuba, tako i oni nas promatraju i onda možete misliti neka starija braća koja kažu, ja poznam onu našu sestru, 90 godina ima, poznamo tu sestru, koji su ovo drugi mladi? Postavit će se pitanje, ali Bogu smo zahvalni da imamo među sobom i mladu generaciju, imamo one koji su još stariji i ti stariji, odnosno mi koji smo stariji, mi se molimo za vas koji ste mladi, nemojte to zaboraviti. I kada kažem da sam blagoslovljen promatrati preko interneta mnoge stvari, propovjedi, pjesme i tako, i kada sam dobio obavijest od našega brata Damira i pastora vaše zajednice, naše zajednice, onda svakako da sam radostan da mogu izručiti odmah i pozdrave iz Cerne, naše bratske zajednice, i iz Belog Manastira, to je najvažnije. I jedan dio iz Belog Manastira, braća su ovdje, ja sam mislio da će brat podijeliti s nama svjedočanstva, ali on se skrio gore, to je mudro. Možemo kazati da smo blagoslovljeni, da možemo imati udio u ovome prijepodnevu. Blagoslovljeno je čitanje Biblije, jel te? Čitanje poslanica i ne znam koja je najbolja knjiga iz Biblije. Svaka ima svoju vrijednost. Kada je brat Matej pročitao 12. psalam, to su pjesme. Kada čitamo neke stvari iz Staroga zavjeta, vidjet ćemo knjige povijesti. Kada čitamo neke stare knjige iz Staroga zavjeta, vidimo knjige mudrosti, knjige zemljopisa, knjige kulture. Ja bih mogao reći, Biblija je knjiga nad knjigama, u njoj su sadržane sve tajne za koje možda ovaj svijet malo zna. Pa ako gledamo ove kvizove, ja sam primijetio na nekim kvizovima da kandidati nemaju odgovora, ne znaju odgovor. Interesantno je to. I bojim se da bi ukinuli vjeronauk, ne znam da li u školi, ne znam gdje, to bi bilo šteta. Jer naša djeca moraju znati neke osnove iz riječi Božje. Prošle nedelje brat Damir je završio službu. I završio službu sa jednom riječju koja je zapisana u Efežanima, poslanici 4. poglavlju od 17. do 24. stiha. To je knjiga, odnosno pisanje apostola Pavla. I taj apostol Pavao je blagoslovljeni sluga gospodnji. Kada je pisao svoju knjigu Efežanima, nije to bilo tako davno poslije Krista, ali kaže predaja da je negdje 60. godina pisao tu knjigu iz Rima. Apostol Pavao koji se susreo sa Gospodom, apostol Pavao je bio progonitelj kršćana, mi to moramo znati, znamo, ali na slavu gospodnju, umjesto da je progonitelj kršćana, kad se susreo sa Gospodom, postao je pronositelj radosne vijesti. Kada smo postali kršćani,
postali smo pronositelji radosne vijesti. Možda ja nisam, možda mi nismo bili progonitelji kršćana, ali na jedan određeni način možda nismo bili izvršitelji Božje riječi, a ne izvršavati Božju riječ je nasilje. Nasilje prema Bogu, progonstvo prema Bogu. Tako sam si uzeo slobodno zakazati, ako ne izvršavamo ono što je Bog nadahnuo. Apostol Pavao kaže da je Biblija knjiga koja je nadahnuta. Ona je korisna za pouku, za karanje, da bi se mi pripravljali za dobra djela. Mi jesmo ovdje, mi dolazimo ovdje u Dom Božji, ne zato što smo savršeni, ne zato što imamo gore onaj sjaj, sajni kolut, nego zato da se duhovno oplemenjujemo, da se duhovno izgrađujemo. Izgrađujemo se na temelju Božje riječi, ali i na temelju naše vjere prema Bogu. Kada mi kažemo i postavljamo nekom pitanje, da li ti vjeruješ u Boga? Mnogi će reći, ja vjerujem u Boga. Ali kada ovaj pjesnik kaže, vjerujem Sinu Božjem, vjerujem Bogu, to je velika razlika između vjerovati. Da oprostite, i đavo je taj koji vjeruje. I on je taj koji drhče. Ali mi ne drhčemo, mi vjerujemo i mi čekamo izvršenje Božje riječi, Božjeg nadahnuća. Ono što mogu samo pročitati, što je pastor pročitao, ovo vam velim, zaklinjem vas u Gospodu. Nemojte provoditi život u ispraznosti kao pogani i opterećeni svojim mišljenjem. Oni su zamračena uma, otuđili od Boga zbog neznanja koje im je u srcu. Oni su izgubili osjećaj pobožnosti u svojoj pogibelji, čine djela nečistoće svake vrste. A vi niste upoznali takvoga Boga, vi niste upoznali takvoga Krista i ne učite tjelesno, već učimo kakve vrijednosti, duhovne vrijednosti koje su nadahnute u knjizi nad knjigama. Zato velim, apostol će reći, i zaklinje vas, on preklinje i moli da bi odbacili staroga čovjeka i stari način življenja ili života koji vas je vodio i koji nas vodi i koji nas može odvesti u propast. Ja iz dana u dan obnavljajte se u duhu, u istini. Obucite se u novog čovjeka stvoreni na sliku Božju za posvećenje, odnosno za pravednost i za posvećenje. To je ono što želim kazati, da mi dolazimo u Dom Božji. Molimo se, postimo, vršimo ovo što je naša sestrica rekla, ova djela, humanitarna djela, plemenita djela. Vršimo sve na slavu Božju, ne da bi promicali neku denominaciju, ne da bi promicali sebe, nego da bi činili ono što mi očekujemo da nama drugi ljudi čine. Dakle, mi želimo davati ono što smo primili od Boga. Često pjevamo onaj korus, hvala ti za život što mi daješ, reći će pjesnik. I onda će jednim dječjim izrazom reći, hvala ti i za zvijezde na nebu. Svakoga dana što vodiš svoje dijete, hvala ti Gospode. Mi imamo razloga zahvaljivati. Ova poslanica, ja jako volim čitati poslanice i ne znam koju bih prije knjigu pročitao, jer toliko su blagoslovljene. U tim poslanicama možemo naći sebe, možemo naći svoju prošlost, sadašnje stanje, ali možemo naći i budućnost. I meni je Efežanima poslanica draga, upućena jeste, kaže predaja rimskim crkvama u rimskoj pokrajini Aziji i kaže da je ona namijenjena tadašnjim kršćanima, sljedbenicima Krista. Mi znamo da su u gornjoj sobi, na dan Pentekosta, pedesetnice, da su se skupili iz svih pokrajina, da su željeli biti i šta su radili tamo? Šta su? Čekali su obećanje očevo. I kad su bili tamo, sila Duha Svetoga se spustila na njih i u tim trenucima, u tim danima se obratilo njih tisuće, 3000, kaže predaja, ljudi. To je jako veliki broj u odnosu na nas, kad nas vidim koji smo ovdje.
I ti 3000 ljudi, ja sam siguran da nisu samo iz Jerusalema, da je to bilo iz mnogih pokrajina, ovo što kaže u Rimskoj Aziji, iz mnogih krajeva, možda čak iz naših, kako bi rekao, Ilira, iz naših krajeva, iz Dalmacije, kako apostol Pavle, iz Makedonije, kako zna spominjati u svojim poslanicama. Ja bih rekao, Efes je bio središte, trgovački centar, i naši mladi koji su to studirali poznaju povijest staroga Efeza, da je bila raskrsnica kultura, da su mnogi dolazili tamo, obavljali trgovinske transakcije, da kažem tako. U razvijanju sveopćeg života su napredovali. I svaka apostolska poslanica, ono što je meni blagoslovljeno, započima sa pozdravnim riječima blagosivljanja. I otuda nam motivi, kada se sastajemo zajedno, kada idemo iz jedne zajednice u drugu, onda mi želimo pozdravljati isto tako kao što sam ja mnogo puta čuo naše mlade kada dođu ovdje i kada kaže pozdravnu riječ, milost vam i mir od Gospodina. To je jako lijepi pozdrav, milost vam i mir od Gospoda. Ono što ja volim često komentirati našim prijateljima, kada je apostol Pavao išao u Damas da progoni kršćane i onda je doživio jedan susret sa Bogom, susret sa Kristom. I znate što mi je jako interesantno? Kaže, ko si ti, Gospodine? Ja sam zadnji puta pjevao jednu pjesmu ovdje. Jednog dana u mom putovanju sreo sam stranog čovjeka. I sada apostol Pavao pita, ko si ti, Gospodine? Jer je to bio stranac. Međutim, kad mu se objavio u obasjan svjetlošću, onda je apostol doživio metanoju, kako zna neko reći. Doživio je promjenu. U blizini Božjoj izgubio je vid. U blizini Božjoj, kad se nalazimo, mnogo puta možemo zanijemiti od ushićenja. Kad smo u Božjoj blizini, oni koji su hromi, vjerujte mi, oni mogu prohodati. Oni koji su slijepi u Božjoj blizini mogu i ozdraviti, progledati. Dakle, kad god se nalazimo u Božjoj blizini, obasjani Božjom svjetlošću, mi možemo doživjeti ono što nam je potrebno. Ono što tražimo, ono za što se molimo. I otuda mi je blagoslov komentirati kada kažem, ja volim reći riječ Gospode. Bojim se reći, ne da se bojim, nego nekako distanciram se reći Gospodine. I u tome postoje neke pouke, ali kako god da kažem, Toma je rekao jednu rečenicu. Gospod moj i Bog moj. Kad je doživio to da je u ranama, u rukama Kristovim mogao primijetiti tragove ljubavi, tragove žrtve koje je Isus Krist učinio za Tomu, za učenike, za ranu crkvu, za crkvu koja je danas, odnosno za nas kao tijelo Kristovo. Središte i srž pisanja apostola Pavla Efeskoj crkvi jeste treći stih kada kaže, neka bude hvaljen Bog, Otac našega Gospoda Isusa Krista, koji nas je blagoslovio svakim duhovnim blagoslovom na nebesima u Kristu Isusu. Otuda i dolazi ona Kristova riječ i misao. Kada se molite, najprije tražite kraljevstvo nebesko i sile njegove, a ostalo će se dodati. Dakle, ostalo će se dodati, to su ovi blagoslovi iz neba po Isusu Kristu. I ja prepoznajem sebe kao pojedinca i prepoznajemo sebe kao crkvu, da Gospod nas je izabrao prije postanja svijeta. Mnogima to tumačimo, mnogima to nije jasno, ali kaže u Božjoj riječi, hvala Bogu po Isusu Kristu da se otkrio nama malenima, da se otkrio meni, najmanjemu, reći će apostol Pavle, najmanjemu od sviju. I mi možemo tako reći, Bogu smo zahvalni da mene je izabrao između mnogih iz ovoga svijeta. U prvom poglavlju vidimo tajnu i blagoslov spasenja, kaže po Kristu Isusu. Što meni želi kazati kada svjedočimo
da imamo blagoslov spasenja po Isusu Kristu, koji za sebe kaže da nema ni jednoga drugoga imena kroz koje se čovjek može spasiti, jedino spasenje dolazi po meni. On je postao žrtva pomirnica za cijeli svijet. Mi poštujemo sluge gospodnje koji su propovjedali, koji su pronosili, koji su se dali za službu, za djelo Božje. Mi poštujemo sluge gospodnje koji su mučeničkom smrću i završili svoj život. Ali nema drugog posrednika između Bog, čovjek, jedino Isus Krist. I to me veseli. To mi daje snagu. I sada apostol Pavle poziva na spasenje i on nas podsjeća da spasenje je dar od Boga. Bog je ljubio svijet, dao je svojega sina, da nijedan koji ga vjeruje ne pogine, nego da ima život vječni. Dakle, to je dar. Ništa, brat Zvonko je nekada pjevao, ni srebrom, ni zlatom nisam iskupljen. Iskupljen sam žrtvom našega spasitelja. Dakle, spasenje koje sam primio, koje primamo po Isusu Kristu, jeste dar. Spasenje se ne može kupiti. Spasenje se ne može zaraditi na ovoj zemlji, ali valja se odreći sebe i živjeti na temelju vjere po riječi Božjoj i onda ćemo steći milost pred Bogom. Danas imamo određene denominacije, imamo kulture, imamo ljude koji misle da će zlatom, srebrom, koji misle da će svojom osobnom žrtvom, da li puzili ili gmizali ili klečali na koljenima ne znam koliko metara, steći spasenje. Spasenje dolazi po Isusu Kristu. Jer kaže u Božjoj riječi da Bog koji je svet, Bog koji je uzvišen, on ne da nikome svoje slave. Slava pripada jedino Isusu Kristu. Slava pripada Bogu. Slava pripada Svetome Duhu. Jer Bog je ustanovio i rekao da će on poslati, Isus Krist je rekao da će on poslati nakon svoga odlaska na nebo drugoga utješitelja. Drugi će reći branitelja. Što ćemo reći? Drugi će reći poslaće nam izvor mudrosti. I zato je Gospod Isus rekao, kada vi negdje govorite, kada vi negdje propovjedate, kada želite nekome posvjedočiti, nemojte se briniti šta ćete govoriti, sila Duha Svetoga će ući u vaše srce, u vaša usta i vi ćete govoriti slavu Božju, jer Bogu pripada slava. Apostolsko je pisanje i poslanica Efežanima je nekako povezana sa Rimljanima poslanicom, gdje nas apostol podsjeća, mene podsjeća, na opću potrebu spasenja. Sveopću potrebu spasenja. Pitali su ljudi, kakva ste vi zajednica? Kakva ste vi crkva? Jeste vi katolička crkva? Znate, i mnogo puta se nađemo u nekoj nedoumici što bi mogli posvjedočiti i kazati. I onda često volim kazati i reći, pa da, ja pripadam katolikus sveopćoj crkvi, međutim, sa svojim nanovorođenjem sam pristupio Isusu Kristu. Jer znate što je brat ispominjao i često čujemo u propovjedima, da je Nikodem, učitelj zakona, došao kod Isusa, poznavao je zakon, poznavao je Toru, 10 Božjih zapovjedi, vjerujem da je izvršavao. I on dolazi kod Isusa, kaže, predaja evanđelista spominje, kaže da je došao po noći kao učitelj i kaže jednu tajanstvenu, ali blagoslovljenu rečenicu. Znamo da je do znanja da nije jedini u svojim mislima i razmišljanjima. Znamo da si od Boga došao. Niko takve stvari ne može činiti, govoriti kao što ti činiš. Što ja trebam da primim spasenje? Danas je mnogo zvanih, riječ Božja kaže, ali je malo odabranih. Danas riječ Božja kaže, neće svaki koji mi kaže, gospode, gospode, ući u kraljevstvo nebesko, nego samo oni koji su primili vodeno i duhovno krštenje, anten, grčka riječ, odozgo, duhom svetim. I tako se mi veselimo i radujemo da je opća potreba, sveopća potreba, katolikus potreba, potreba za sve nas ujedno i zahvala za ono što sam ja primio i u toj zahvali za spasenje apostol piše u 4. glavi o ulozi pojedinca. Svi mi, mladi, stari, vi koji pred vama je budućnost, svi mi imamo
određenu ulogu u izgrađivanju nebeske građevine, duhovne građevine, u izgrađivanju toga tijela, oplemenjivanju toga tijela, oplemenjivanju svoga duhovnoga karaktera. Svi smo pozvani. Svakom pojedincu je dar ili dana milost i dar da s njime raspolaže. Zadnji puta sam i rekao ovdje da je jedan darivatelj. Ko je taj? Uzvišeni Bog. A da su darovi različiti. I kada ja gledam naše mlade, oni su blagoslovljeni meni, nama, sa svojim darovima, talentima. Međutim, kada se družimo s njima, ja sam poznavao ovu sestricu, ona lijepo pjeva, ali nisam znao da ima još jedan od darova. I koliko imamo darova, prepoznajemo se. Da ima darove raditi za siromašne. I to je blagoslov. I mnogi su darovi nama, tebi, dani, samo je važno kako ću ih ja iskoristiti. Ne za svoju promidžbu, ne za promidžbu denominacije crkve koje pripadam, nego da bi promicao djelovanje Duha Svetoga i na slavu Božju. Kaže, primili smo darove duha, primili smo plodove duha, a plodove tijela, što će reći apostol Galačanima? Plodove tijela smo mi odbacili. Odstranjujemo od sebe, Galačanima 5. poglavlje. To je poslanica prije Efežanima. Mi smo dijela tijela odbacili i sada prakticiramo, sada živimo dijela duha. Dijelo duha u nama je pokretačka snaga za svako ostalo plemenito dijelo. Da li je to ljubav, da li je to žrtva, svako dijelo koje mi činimo, želimo da bude na slavu Božju. Zbog toga smo sretni, jel te, da svoje djelovanje možemo ovdje na ovoj zemlji iskoristiti na slavu Božju. Da svoje djelovanje možemo iskoristiti da ja budem na slavu jedan drugome, da budemo na korist jedan drugome. Da možemo jedan drugoga blagosivljati, ne gledajući ko je ko. Jedan je problem u vremenu u kojem mi živimo, jedan je problem u našim zajednicama, naš problem u kulturama, da je nastalo teško razdoblje za tijelo Kristovo, za crkvu Božju, da gledamo ko je ko. A Isus Krist nije gledao ko je ko, on je došao na križ, on je umro i on je čak i razbojniku kraj sebe rekao, oče, oprosti mi, oprosti mu, oprosti im oče, ovi koji su ga razapeli, a ovo me je dao obećanje. Još danas bit će sa mnom u raju. Dakle, Bog je pokazao sveopću ljubav prema svima, jednako na sve ljubi, ali mi ljudi znamo ponekada pogrešiti, zgrešiti i griješiti, tri različite stvari, kada mi klasificiramo da li ljude, da li crkve ili određene nauke, a mi znamo koja je Božja nauka. Evo, pročitao sam ili citirao sam Ivan 3.16. Bog je ljubio svijet, dao svojega sina i poslao Duha Svetoga na ovaj svijet. I danas se mi deklariramo i kažemo i poštujemo Oca i molimo se i kada završavamo svoju molitvu i kažemo, molimo u ime Oca, Sina i Duha Svetoga, gdje naglašavamo i pokazujemo koliko ima važnost to sveto, sveto trojstvo što nam je Bog objavio po svojoj riječi. Mi kažemo, tu nije kraj, 4. glava je tek početak. I kaže apostol Pavle, molim, ja sužanj u Gospodinu. Jedan prevod će reći, ja rob, ja robujem Gospodinu, Gospodu, da se vladate kao što prilikuje vašem zvanju, a jedan prevod kaže da živite dostojno poziva za koji ste pozvani, kojim ste se pozvani. I to je riječ koja bi mogla biti za moje vrijeme, za naše vrijeme, riječ koja je upućena meni, da živimo sa svakom vrstom poniznosti, skromnosti, krotkosti, da budemo oslobođeni, kako je brat napomenuo prošle nedelje, da budemo oslobođeni licemjerstva. Licemjerstvo koje je prisutno u mnogim sferama društva, da li od vlasti pa do sve do onoga najniže. Mi vidimo da idemo, braćo sestre, kao crkva koji čekamo Kristov dolazak, mi vidimo da idemo ka svome kraju.
kada Isus Krist treba doći ponovo na ovaj svijet. Više neće doći kao beba, više neće doći u Betlehem, više neće doći preko blažene djevice Marije, kako se pozivamo, nego će doći kao uzvišeni vladar vladara, kao kralj vječne slave. Tome se veselim. Koga će naći spremne? Ostaje otvoreno pitanje. I zato apostol nas poučava, dok jesam na ovoj zemlji, da se oplemenjujem. Biblija je ta koja nas oblikuje. Biblija je to gljeto, kao što kipar koristi gljeto, kao što će jedan slikar koristiti svoj kist, tako je i Biblija ta naša duhovna navigacija da mi možemo opstati na ovoj zemlji, da duhovni znak kojim će se mi orijentirati da idemo prema nebeskom kraljevstvu. Sa strpljenjem podnosite jedni druge. To je apostolsko pisanje. To nisam ja izmislio. Ponekada mi svojoj djeci govorimo, savjete, učimo, poučavamo, ali mnoge biblijske istine koje su ispisali apostoli su ispisali iz tog razloga što su imali iskustvo u djelovanju u tijelu Kristovom. Imali su iskustvo jedan s drugim. Mnogo puta kada razmišljamo o biografiji Krista i kada razmišljamo o suvremenicima Kristovim, koji su učenicima njegovim, vidjet ćete da su po naravi svi 12 učenika bili različite naravi. Jel se sjećate? I mi smo ovdje različiti i po izgledu, i po naravi, i po temperamentu. Mi nismo jednaki. A trebali bi biti jednodušni. Bog nas po svojoj riječi poziva da budemo jednodušni. Ne možemo biti isti. Razlikujemo se po fizionomiji, po materijalnom statusu, intelektualnom, kako god mi se razlikujemo, ali Isus Krist je želio da u duhu budemo jedno. Da u duhu budemo jednodušni. I zato sa strpljenjem podnosimo jedan drugoga. Puno puta sam, mogu za sebe reći, ostario sam, savladale su me sjedine ljudske. I puno puta postajem nervozan, da li je to u pitanju bolest, da li je u pitanju neka situacija izvan crkve. Mnogo puta nemam strpljenja sam sa sobom. Hoćete priznati, mnogo puta nemamo strpljenja jednim s drugom, a kaže apostol Pavle, podnosite jedan drugoga sa ljubavlju, sa strpljenjem, sa razumijevanjem i ono što je potrebno meni, ja očekujem da primim od vas. Isto tako da vama dajem. Danas, kada kažem za jedinstvo, gledajte svijet iza ovih naših vrata. Da li je to kultura, da li je to sport, da li je to politika, da li je to svaka sfera našega života, vi ćete vidjeti da nema jedinstva, a ljudi toliko pričaju o jedinstvu. Nema istine, a ljudi toliko žele istinu. Nema pravde, a toliko ljudi traže pravdu i pravičnost kod ljudi, a to je deficit, ja bih rekao tako. Živimo u tako vrijeme kada neprijatelj đavo koji je uništio jedinstvo u Edenskom vrtu, đavo koji je uništio tu harmoniju, sklad Bog čovjek, đavo želi uništiti taj sklad kojega ti i ja imam sa Bogom. Želi uništiti sklad koji trebamo imati kao zajednica, kao crkva jedan s drugim. Mi trebamo imati duhovnu harmoniju. Ponekada trebamo imati i ovu harmoniju, ne znam da li ste imali piknik nedavno. I to je jedan vid kada pokazujemo da želimo jedan drugoga vidjeti, pozdraviti, zagrliti, potapšati po ramenima, pitati, sestro, brate, kako si? Znate šta me fasciniralo? Gledam ja moga brata Zvonka i razmišljam šta nam se događalo i šta nam se dogodilo, veseli me da je sada čio i veseo. Ali kada sam bio u Njemačkoj i kada odem negdje tako u neku stranu zemlju i kada čujem moj jezik, ja sam toliko oduševljen. I onda svim snagama se trudim približiti tim ljudima i da kažem odakle si prijatelju. Kad on kaže ja sam iz ovih krajeva, ne govorim granično, ja sam iz ovih krajeva, a govorimo da se razumijemo, to je bio blagoslov. I onda znate kako mi kažemo? Mi muški kažemo, o zemljak, i onda se potapšamo, da li smo bili nekada u vojsci, ili sjećam se događaja, bio sam jedne godine u Atlanti u Americi i
ne poznam svijet, ne znam engleski dobro, jedan ima čovjek trgovinu iz Rusije, o, ja s njim stupim u kontakt, jer sam generacija koja sam učio ruski, a nisam ga naučio. Učio sam i njemački, nisam naučio. Učio i engleski, nisam naučio. Ali nekako mi je ovaj slavenski, kao slavenski jezik, najbliži. I mi smo se sporazumjeli i mogu vam reći da je njemu bilo drago i meni je bilo drago. Znate, kada smo istog duha, kada smo na istoj duhovnoj frekvenciji, ma gdje god da jesi, gdje god da jesmo, mi kada osjetimo i da imamo jednoga oca, i da se jednome ocu molimo, pa onda možemo još reći brate, sestro, i možemo jedan drugoga blagosivljati sa lijepim riječima, a djela bi trebala ići za nama. Riječi i djela idu ruku pod ruku. Ponekada smo skloni taštini, pa ćemo radije imati riječi, a djela, a to ćemo za drugi puta. Tako si uzimam pravo, jer ako to ponekada i kažem, onda znači da sam to i ponekada i prošao. I znate, kada mi priznajemo da ponekada imamo malo taštine, riječima smo slatkorječivi, a djelima ne pokazujemo ono što bi trebali. I tu je odgovornost pojedinaca i crkve. Tako da vas obavijestim iz riječi Božje, da nije samo jedan odgovoran za naše duhovno stanje, nego smo mi kao crkva, kao tijelo Kristovo odgovorni jedan za drugoga. I to je kristalno jasno kako kaže. Apostol nas upozorava, braćo sestre, 17. stih 4. glave do 24. stiha i kaže: zaklinjem i molim, pazite na život, jer iz njega smo mi izašli. Mi smo izašli iz grešnoga života. Pjevali smo nekada pjesmu: iz svoga grešnog života Isuse dolazim. Iz svoje zemske tuge ili za bolnu dušu ti imaš lijek. Spasavaš ti grešnike koji su zalutali, zalute. I mi smo bili grešnici, bili smo izašli iz ovoga svijeta, došli smo pod okrilje Božje, bili smo izgubljeni, evo nas po riječi Božjoj, po milosti Božjoj, riječ Božja pronašla, bili smo zamračenoga uma, ali danas su nam se otvorile duhovne oči. I reći ću, kao onaj pjesnik što kaže, ali danas sam veseo i sretan što ja mogu biti dijete Božje. Apostol podsjeća, govorio sam o usporedbama, apostol podsjeća da je Isus Krist istina oslobođenja, pravde, i on nas poziva da mi činimo, i on, apostol kaže, ponovo veli, zaklinje, da sebe skinemo staroga čovjeka, otklonimo staroga čovjeka koji pripada prijašnjem načinu života. Jesmo li to učinili? Mi ćemo reći, jesmo. Po milosrđu Božjem, jesmo. Pokazao nam je put spasenja. Isus Krist kaže za sebe, kroz vjekove, kroz stoljeća odzvanja ta riječ: ja sam put, istina i život. I kada sam rekao da niko ne može doći ocu nego jedino kroz taj put, kroz tu istinu, kroz to uskrsenje, za koje Isus kaže za sebe da je on to uskrsenje i život. Jednog dana kad završimo ovaj put na ovoj zemlji, mi znamo da svi oni koji su sa Kristom umrli, sa Kristom će i oživjeti. I to je utjeha. Onu promjenu koju smo doživjeli i mijenjanje, odbacivanje ono što nije ugodno Bogu, apostol želi i potiče da nadalje ostanemo u toj nauci. Kojoj nauci? Ne ovoga svijeta, ne ideologije, filozofije, nego nauci na Isusu Kristu. Na nauci koju je sam Gospod Isus rekao, jer on je put, istina i život. I niko ne može doći ocu nego kroz njega. Kada kaže apostol, kada to činimo, da ostanemo Bogu vjerni, riječi njegovoj, da odbacimo staroga čovjeka, onda ćemo dosezati stupanj istinske pravednosti i svetosti. Dosezat ćemo istinsku pravednost i posvećenje. Ja znam da u riječi Božjoj kaže Bog za sebe: ja, Bog sam svet, svet.
I danas smo čuli ovaj korus. Svet je uzvišeni Bog, a dok smo na ovoj zemlji, puni poteškoća, slabosti, putnici na ovoj zemlji i došljaci, mi se želimo duhovno izgrađivati, posvećivati i svakodnevno odbacivati ono što nije dobro pred Bogom. Kako to mogu učiniti? Da li je to post? Da li je to molitva? Da li je to riječ Božja? Svakako da nas riječ Božja oplemenjuje i ona nas duhovno izgrađuje. Poslanica obiluje uputama za svakodnevni život pojedinaca i crkve i to me veseli da sebe nalazim tu i mi trebamo Isusa Krista i njegovu prisutnost, njegovo vodstvo. Gospod Isus je rekao, vi bez mene ništa ne možete učiniti. Dakle, kaže pjesnik, ja trebam Krista svaki dan. Ja bez njega ništa ne mogu učiniti. Po njemu, kroz njega i u njemu smo, mi živimo. Zato apostol Pavle kaže, dok jeste na ovoj zemlji, vi živite u ljubavi. Kao što je Krist ljubio nas i predao, kaže sam sebe, da on postane žrtva pomirnica, da on postane taj prinos kao žrtva, da on postane mio miris. I Gospod Isus i apostol Pavao nas želi oplemeniti po Duhu Svetome da živimo život dostojni ovoga poziva. Božja riječ nas poziva po pisanju apostola Pavla i naslovi su govorili poticaj na jedinstvo, zahvala i hvalospjev Gospodu kao što danas mladi naši pjevaju i ono što meni ostaje dok služimo na ovoj zemlji. Dok idemo sa Bogom, daj mi čisto srce i obnovi duh postojan u meni, reći će psalmista David. Udalji od mene licemjernu laž, kao što je pastor govorio prošle nedelje. Udalji od mene ono što nije ugodno pred tobom, reći će mudri Salamun. Nemoj me odbaciti od svojega lica. Podari mi duh postojani. To ne mora reći psalmista David. To ne mora nitko reći prije nas koji su bili, nego danas mi možemo moliti i reći smiluj mi se dok jesmo na ovoj zemlji. Da budemo blagoslov na slavu Božju, ali isto tako da budemo blagoslov jedni drugima. Amen. Hajdemo ustati i Gospodinu donijeti još jednom i pastora i zajednicu Gospodnju u Belom Manastiru i cijelu Baranju, jer želimo vidjeti tamo ljude koji su Bogu predani, koji ga ljube, koji su vjerni. A ovo je izričaj naše ljubavi, zar ne? Da vjerujemo kad kucamo na Gospodnja vrata. Brat Zvonko je jedno vrijeme i vodio zajednicu u Belom Manastiru, ja se sjećam i godina kad sam često išao i prevodio propovjednike u 80-ima. Hajde da zaključimo ovo bogoslužje upravo sa izričajem i takve vjernosti i traženja od Gospoda. Da, Isus. Riječ tvoja ima moć, snagu i silu onako kako imala u ono vrijeme kada si ti izgovorio, ona je danas i zauvijek ista. I tada je primimo ne samo kao slovo, nego kao riječ tvoju koja mijenja naše živote. I stoga zahvaljujemo ti da će dati svoj mir i blagoslov onima koji traže lice tvoje, koji te ljube cijelim svojim srcem i koji žele živjeti molimo te to, da. To bude prepoznatljivo.
Belomanastirskoj zajednici šaljemo pozdrav. Naš sljedeći susret je u srijedu u 18 sati. Milost i mir Gospodnja sa svima nama. Amen.